bar mogu zalediti ovaj svijet na tren, zadržati ga u trenutku. Onda uzeti predah i udahnuti, vrijedim, vrijedim jer postojim, vrijedim jer udišem, vrijedim jer želim da bar mogu zaustaviti rotaciju ove kugle, sati ne bi tekli, a ja bih uspjela izbaciti iz svijeta sve dimove i crnila zbog kojih ne mogu vidjeti dugu i njene ponosno drećave boje. Sve ono što je prljavo oprala bi, što je trulo bacila bih, što mrzi naučila bi, što boli voljela bi. Sjela bih na vlak i iako je sav svijet zaleđen, vlak ne bi bio prazan. Sa mnom bi se gurali empatija i ljubav, tolerancija i prihvaćanje, mir i pravda. Ali ne mogu. Mogu samo napisati ovo. Mogu moliti zoru vremena da ne svane dok mržnja nestane. Mogu klečati i moliti svaku dušu ponaosob stani. Živimo u istom ogledalu. Samo dijelimo različite perspektive, stani, umi se razumom, ti ne možeš mene tjerati da živa umrem. Ne možeš me povrijediti, ne možeš mene iskorijeniti, ne možeš meni ubiti, jer ja sam vječna. Vječna sam jer je ideja slobode i jednakosti vječna. I ne možeš ni nju ubiti, jer je ti ni ne vidiš. A onda kad je ugledaš, odložit ćeš svoje oružje. Odložit ćeš predmet kojeg je stvorio korijen da ubije sjeme. Ako je jedno stablo pogrešno zasađeno, šuma neće nestati. Mogu još i zamisliti. Biti subjekt u rečenici života, pričaj sa mnom, jer strpljenje u mojim ušima zvoni. Pjesma naša dijalog vodi i poštovanje se rukuje s tobom. Cijenjeni svijete, obraćaju ti se idealisti koji će jednog dana postati realisti.